U prostoru Raiffeisen galerije svoje radove je izložio mladi umjetnik Asim Kajdić, koji je diplomirao na nastavničkom odsjeku na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu. Svoje istraživanje zasnuo sam na toj nekoj spon filma i umjetnosti, tako da sam pokušao napraviti jedan manji ciklus radova koji bi u stvari to sve nekako i mogao se prikazati u jednoj galeriji. Zahvaljujem se Raiffeisen banci na ukazanoj prilici da izložim svoje radove, jer ovo veoma znači za nas kao umjetnike da možemo svoje djela prikazati kako bi nekako publika imala neki dodir s nama. Svaka izložba je prodajnog karaktera, stoga svi građani mogu pomoći afirmaciji umjetnika kupovinom njihovih umjetničkih djela.